Poštovani, postoji jako mnogo hipoteza o tome šta je sevdah. Svaka je dobra i svaka ima nedostataka. Dobra je jer je u jednom dijelu objašnjenja u pravu, ali već pri prvom potpitanju možda baš to objašnjenje pokazuje nedostatke. Sevdah je, po meni, aura koja okružuje čovjeka. Nepojavnog je oblika i ne može se vidjeti. Ali svaki pojedinac koji artikulira estetiku kao sastavni dio življenja može i u najmanjem obliku i u najmanjem prostoru očutiti sevdah. To je Božji dar sretnicima koji život vide optimistično, tako žive i u takvoj vizuri pronalaze elemente ljepote i zadovoljstva. A kad se duša prepuni te ljepote sevdaha, sevdalinka dođe kao rashlada i razgala. De zasviraj i zapjevaj, da mi dušu razgališ. A šta je sevdalinka? Najkraće rečeno, to je bosanska gradska ljubavna pjesma. Pri čemu riječ bosanska geografski određuje autohtonost sevdalinke, riječ gradska urbanost, a riječ ljubavna sadržajnu tematiku. Jest turski sevda ljubav, jest arapski savda, crna žuč. Crna žuč označava jednu od 4 osnovne supstance koje se po shvatanju starih grčkih i arapskih ljekara nalaze u čovječijem organizmu. Pošto je ljubav često uzrok melanholičnog raspoloženja i razdraženosti, koje je inače posljedica prevladavanja crne žuči u organizmu, tako da je riječ savda, crna žuč, u toj projekciji uzeta kao ekvivalent riječi ljubav. Lingvističkim tragom dolazimo do saznanja da su Turci tu riječ preuzeli od Arapa, a mi joj u Bosni i Hercegovini dodali slovo h i eto vam riječi sevdah. Sevdah nije samo riječ, to je imaginarni ambijent ljepote u čijem nepreglednom prostranstvu duše koje osjećaju pronalaze zrnca radosti i formirajući mozaik čine sebi život lijepim. Život, nažalost, nije samo ljubav i sevdalinka kao vrh sevdaha nije samo ljubavna pjesma. Sevdah je stil, način života Bosanca, a sevdalinka je povijesni zapisničar življenja Bosanaca. Sreće i nesreće, radosti i žalosti, uspjehe i stradanja u ovim našim tragičnim prostorima sevdalinka opisuje često poštenije od pisanih dokumenata. Pažljivi uživalac može prepoznati pojedine sevdalinke kao dokumente jednog vremena. U sevdalinkama su naši prvi drhtaji, uzneseni čulima, prvi dodiri i prva sabjeranja u mraku, kad je čovjek sam sebi dovoljan, jer nije sam, u sevdahu je. Onda prolazi život, sudbina učini svoje i od mladosti često ostane nedovoljno dosanjan san. Ostane sevdah i ostane sevdalinka kao sjećanje, ostane žalost za prošlim i duša puna još dublje izražene ljepote. Zato je možda lijepa i sljedeća hipoteza. Sevdalinka je naša pjesma o nama. U Mulićima 1.3.2003. godine. Omer Polbrić. Sevdalinka opisuje
sve segmente našeg življenja. A sevdalinka Sanak zaspala Ajka Gospoja baš je neobična sevdalinka. To je možda u mom životu prva i jedina koja govori o sihirima ili o vrađbinama. Zaspala Ajka Gospoja u Banja Luci i to na desnoj ruci i zaželjela da joj dođe njen beg. A kako nije znala gdje je beg, jer tad se begovi nisu smjeli plaho pitat gdje su, gdje idu, pozvala Ajka Gospoja kumru Robinju da joj čine čini, da joj ogleda možda u filđan, možda u grah, možda da joj klanja istiharu. I posluša kumra Robinja Ajku Gospoju i učini čine. I Omer beg osvane u Banja Luci, a Ajki na ruci. Kako? Ne zna. Ne zna ni sevdalinka. Ne zna niko, ali Omer beg osvanu u Banja Luci. Haman je istihara bila Kabul. Poslušajmo moju melodiju i mističan aranžman na stari tekst, a novu Nusretu Kobić. Kada je Ibrahim Dedić pisao tekst, a Husein Kurtagić melodiju i otpjevao pjesme Ne klepeći na nulama, nisu ni sanjali da će to biti najraspjevanija pjesma ovih prostora. Do sada je snimljena u oko 30 varijanti. Ova današnja melodija, jer originalna se razlikuje malo od današnje, postala je zahvaljujući starom planinaru Silajđi, koga sam gledao na televiziji i od njega naučio ovu melodiju. Kako sam je od njega naučio, tako sam je zapisao i tako sam je snimio za tadašnji Sarajevo disk sa Vukoslavom Gojdaricom i tada je krenulo. Ovu pjesmu su svi voljeli slušati, a mnogi pjevači su je snimili. Žao mi je što nije ostalo u tekstu Ne klepeći papučama, jer Ne klepeći na nulama ne valja. Zato što se
u Bosni, u nanulama ne ide na čardak. Nanule su za predkućni prag i koritne su za avliju, a na čardak se ide u papučama u Bosni. Ovu varijantu koju ćete sada čuti otpjevat će Enes Prečo, ekonomista i profesionalni muzičar, nekada do Bojlija, danas Šveđanin, a ako Bog da, opet do Bojlija. Zašto su mi oči plačne, zbog čega sam suze lio? Zašto su mi oči plačne, zbog čega sam suze lio? Tekst pjesme Vrba s vodom ne hukaj se poslao mi je Muharem Rizvanović, Banja Lučanin, a danas izbjeglica u Švedskoj. Melodiju mi je pokazala Alija Medenčević iz firme Ekoton u Sarajevu, inače snaha muzičke familije Medenčević iz Dervente. Alija pokazala meni, ja naučio djevojčicu Amilu Golub iz Livna, a Amila Golub Medeno daruje vama.
Moj Bagrem je pjesma Ismeta Alajbegovića Šerbe na tekst Safeta Kafedžića. Raspjevana i poletna, nastala u Šerbinoj duši, a zapisana mojom rukom prije 28 godina na balkonu Šerbinog stana u ulici Otokara Kiršovanija broj 10. Tada je Šerbo izmislio i sjajnu međuigru, a ja zapisao. U ovoj pjesmi mladić se obraća Bagremu kao jedinom svjedoku njegove ljubavi. Danas u eri tehnoloških dostignuća nema jedinačnih svjedoka. Svi smo kolektivni svjedoci svega i svašta. Svjedoči Mirza Trbonja. Kraj Bagrema prođoh staro, što opojni miris pruža, i pogledah na pokore nek procvali žutih ruža. I pogledah na pokore nek procvali žutih ruža. Oj Bagreme, ti mjesec sjajni, ti ste moja davna uspomena, jer na svijetu ničeg drugog nema da me sjeti na stara vremena. Jer na svijetu ničeg drugog nema da me sjeti na stara vremena. Bagrem širi grane svoje, a mjesec je gleda blijedi. Kako ona svake noći izgubljena sama sjedi. Kako ona svake noći izgubljena sama sjedi. Oj Bagreme, ti mjesec sjajni, ti ste moja davna uspomena, jer na svijetu ničeg drugog nema da me sjeti na stara vremena. Jer na svijetu ničeg drugog nema da me sjeti na stara vremena.
na svijetu ničeg drugog nema, da me sjeti na stara vremena. Jer na svijetu ničeg drugog nema, da me sjeti na stara vremena. Romska pjesma Sirotani, ko će da vas hrani opisuje nam život nigdje priznatog, a tako dobrog naroda Roma. Vjerni čuvari svoje tradicije i ljudi kojima je toliko malo potrebno da budu sretni, a nemaju ni to malo. Zato se osjećam sa njima i volim ih. Ova pjesma konstatuje bezizlaz na sve strane, osim u pijanstvo, a pijanstvo nije nikad i nikome dobra donijelo. Sirotani, ko će da vas hrani? Kasno se sjetio nesretnih smaja, a to maestralno tumači Hasiba Agić. Žili su ono sirotani, žili su sirotani, što ulicom idu uplakani, što ulicom idu uplakani. To su djeca nesretnika, smaje. To su djeca nesretnika, smaje. Koji trpi kuću imanje,
zadnje su mu riječi. Sirotani, ko će da vas hrani? Sirotani, ko će da vas hrani? Dragi Bog svojim određenjem oduzme vid Huseinu Kurtagiću, ali ga svojom neizmjernom milošću višestruko nagradi raznim blagodatima, između ostalog i muzikom. Kad Husein Kurtagić svira, pjeva ili komponuje, miriše Bosna, jer im je dodirna tačka zajednička. Oboje su ranjeni, a oboje uspravni. Muzika Huseina Kurtagića nije patetika, ali jest prožimanje stvarnosti i zato zvuči tako iskreno. Husein Kurtagić je otpjevao prve moje kompozicije. Sa Huseinom sam krenuo na estradu i zato sa velikim poštovanjem vam predstavljam moga prijatelja Huseina Kurtagića sa pjesmom Bol bolujem draga. Bolujem draga, i tebi se javljam, pjevajući pjesme, bolest zaboravljam. Pjevajući pjesme, bolest zaboravljam. Dugi su mi dani, a još duže noći. Da li ću još jednom vidjet tvoje oči? Da li ću još jednom vidjet tvoje oči? Svud kreveti bijeli, ne zna im se broja. Tužbe ne prolazi, pusta mladost moja. Tužbe ne prolazi, pusta mladost moja. Pošalj mi draga, makar kitu cvijeća, da me ona ovdje na tebe podsjeća. Da me
Moj Dilbere, kud se šećeš je jako stara pjesma. Zamislite tu starost i to vrijeme kada je čovjek mogao otići na bazar i prodati svoju ljubav bazardžanu. I to za oku zlata. I za tu oku zlata kupiti sebi dvoru rata. Samo ne znam je li gledajući ta rata ikad zamišljao svoju prodatu ljubav i je li mu bilo žao. Pjesma stara, tumač mlad, djevojčica od 15 godina, Lejla Hamdić iz Maglaja i na ovakvima ostaje budućnost bosanskog sevdaha. Moj Dilbere, kud se šećeš? Haj, što i mene ne povedeš. Haj, što i mene ne dovedeš. Što te volim, ah, što te ljubim, aman, aman Bože moj. Što te volim, ah, što te ljubim, aman, aman Bože povedi me u čaršiju. Haj, pa me prodaj baš
Uzmi za me oku zlata. Aj, svako zlati koju Aj, svako zlati Što te volim, ah, što te ljubim, aman, aman Bože moj. Što te volim, ah, što te ljubim, aman, aman Bože moj. Nekada davno na španskom poluotoku živjelo oko 5 miliona muslimana. Bitisali tu oko 8 vijekova. Naišla je inkvizicija 1492. godine. Danas ima Španije, ima Portugala, ima džamija u Lisabonu, ima Kastanjeta, ima španskog sevdaha po imenu Mala Genja, ima portugalskog sevdaha po imenu Fado, ima Andaluzije sa svojim sokacima i mušercima, ima svega, a nema muslimana. Ali ima jedna pjesma, moguće i jedina, koja govori o progonu španskih muslimana. Ta je pjesma maglovito naučena od doktora Abdullaha Nakaša. U mojoj odbradi predstavlja vam je Esad Kovačević.
Thank